Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvaštice i prvaši, za Plenkovića se piše da je član masonske lože francuske, a gdje ima dima, ima i vatre. Evo, objavio sam fotografije na kojoj je Sanader, Žužul, Plenković, Kolinda, i onda Plenković stoji uz znak masonerije. Inače, Kolinda je bila triletarna komisija, znači to je svjetska vlada u Sjeni do 2015. godine, zajedno sa Hanžekovićem i zajedno sa Franom Lukovićem, bivšim predsjednikom uprave Zagrebačke banke. I umjesto nje je uskočio u tu svjetsku vladu Emil Tedeschi. Znamo ko je Emil Tedeschi, znamo kako je on došao do prvi milijun kuna, pa pobjegao iz Sinja, preko Sinja, kada se ponudio da kupi oružje za obranu Sinja, a on je s tom lovom pobjegao u Italiju i do 97. godine bio u Italiju, vratio se nazad u Hrvatsku i onda je išao u grad Skin da se potpise kao na 4 rate da će vratiti ti milijun kuna i nikad nije vratio i kaznena prijava još dan danas stoji u ladici. Znači, kad su pitanje masoni, kad su pitanje oni, onda oni ne moraju vratiti dugove, kaznene prijave protiv njih se ne podnašaju, ne pokreću, mislim, i to je to. Znači, masoni vladaju Hrvatskom, masoni vladaju svijetom. Plenković je jedan od njih i hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, i onda kako da glasate za njih? Masoni su protiv katoličke crkve, protiv vjere, i zato nam dolaze ovi Sirijci, Afganistanci, zato što je to projekt masona, multikulti, znači tjeraj Hrvate iz Hrvatske, naseljavaj, znači, Pakistance, Sirijce, Vjetnamce i tako dalje i tako dalje. Znači, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, da li ćete glasati za masoneriju, da li ćete glasati za one koji su protiv vas? Naravno, ako ste pametni, ako imate malo mozga u glavi, nećete. Znači, moramo ih pobijediti sa novom olujom. Kako smo oslobodili Hrvatsku 95. godine sa olujom, tako ih moramo smijeniti sa vlasti sa olujom. Izbori idu i 2. godine i autohtona Hrvatska stranka prava i Dražen Kelinec su tu i zajedno nam se pridružite, da se zajedno borimo, da i zajedno smijenimo, da napokon oslobodimo Hrvatsku, jer Hrvatsku moramo osloboditi. Hrvatsku ćemo osloboditi, Hrvatsku ćemo vratiti narodu zajedno s Isusom Kristom i nikad nam neće zabraniti naš pozdrav za dom spremni. Bog i Hrvati, Hrvatska Hrvatom, a ja se odjavljam s našim pozdravom za domovinu spremni.